Pearl Buck, mudre izreke i citati. Ako su muškarci od ovog svijeta napravili toliku zbrku, njih su ipak rodile žene. Prema tome, svako ima svoj dio odgovornosti. Ko u ljubavi očekuje samo sreću, taj nema pojma o ljubavi. Kuća, komadić zemlje, može biti bilo gdje, ali ljudi su u srcu i težnjama isti. Najrazvijenije područje našeg svijeta je ljudska duša. Žene su sposobnije da okaju svoj grijeh, pa su zato i sposobnije da griješe. Doista, ništa čovjeku ne može pružiti dovoljno naknade za odsustvo ljubavi u srcu žene koja je njegova supruga. Ljubav oslabljuje jake, a jača slabe. Budale čini mudrima, a mudrace budalama. Pali strasti, gasi razum. Jednom riječju, preokreće sve naopako. Muškarci žele biti prva ljubav jedne žene. Žene su pametnije. One žele biti posljednji roman jednog muškarca. Glad svakog čovjeka čini lopovom. Kada bi čovjek mogao kupiti sreću, sigurno bi izabrao veću za jedan broj. Mnogi ljudi izgube male radosti u nadi za velikom srećom. Ne možete se natjerati da osjećate nešto što ne osjećate, ali se možete natjerati da učinite ispravno uprkos svojim osjećajima. Jesti kruh bez nade znači polako umirati od gladi. Služiti je lijepo, ali samo ako se radi s radošću, cijelim srcem i slobodnim umom. Dobar brak je onaj koji omogućuje promjenu i rast pojedinaca i načina na koji izražavaju svoju ljubav. U meni je mjesto gdje živim sasvim sama i tu obnavljam svoje izvore koji nikad ne presušuju. 5 godina nije ništa u čovjekovom životu, osim kad je jako mlad i jako star. Test jedne civilizacije je način na koji se brine za svoje bespomoćne članove. Mladi ne znaju dovoljno da budu razboriti i stoga pokušavaju nemoguće i to postižu generacija za generacijom. Pustiti ženu iz kuće, pustiti muškarca u nju, trebao bi biti cilj odgoja. Kući je potreban muškarac, a vanjskom svijetu žena. Sve stvari su moguće dok se ne dokaže da su nemoguće. Čovjek se s prošlošću suočava s budućnošću. Kada dobri ljudi u bilo kojoj zemlji prestanu biti oprezni i prestanu se boriti, tada zli ljudi prevladaju. Istina je uvijek uzbudljiva. Govori onda, život je dosadan bez toga. Potpuno prihvaćena tuga donosi svoje darove, jer postoji alkemija u tuzi. Može se pretočiti u mudrost koja, ako ne donosi radost, ipak može donijeti sreću. Tajna zadovoljstva u radu sadržana je u jednoj riječi – izvrsnost.
Znati kako nešto učiniti dobro znači uživati u tome. Uvijek mi je drago kada se bilo koja moja knjiga može izdati u jeftinom izdanju, jer volim misliti da to mogu učiniti svi koji bi je htjeli pročitati. Sigurno bi knjige trebale biti svima dostupne. Inteligentna, energična, obrazovana žena ne može se držati u 4 zida, čak ni ako su zidovi obloženi satenom, dijamantima posuti, a da prije ili kasnije ne otkrije da su oni još uvijek zatvorska ćelija.